Danas ću, moji dragi gledatelji, govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima redovitog konzumiranja krastavaca. Govorit ćemo što će se dogoditi u vašem tijelu ako jednog dana odlučite 15 dana zaredom konzumirati jedan krastavac dnevno, a još bolje ako je na organski krastavac, imat ćete nevjerojatne zdravstvene blagodati. Krastavac je jedno od najpocijenjenijih, ali i najkorisnijih povrća koje svakodnevno možemo konzumirati. Njegov neutralan okus i visoki udio vode često ga stavljaju u drugi plan, no zapravo se radi o izuzetno ljekovitoj namirnici. Možemo reći da sam krastavac sadrži oko 15 kalorija na 100 grama i prepun je važnih mikronutrijenata. Bogat je vitaminom K koji je ključan za zdravlje kostiju i izglušavanje krvi, te vitaminom C koji podržava imunitet i djeluje kao snažni antioksidans. Također sadrži manje količine vitamina A, B kompleksa, kalija, magnezija i mangana. Zanimljivo je da upravo ti mikronutrijenti djeluju sinergijski, dok jedan štiti kosti, drugi jača krvne žile. Treći njeguje kožu, a svi zajedno čine krastavac idealnom namirnicom za svakodnevnu konzumaciju. A krastavci također sadrže enzime koji pospješuju apsorpciju drugih hranjivih tvari iz obroka koji jedete. I prva informacija koju možda bi volili da zapamtite biti će da po znanstvenim studijima znamo da krastavci imaju snažna antikancerogena svojstva. Postoje određeni broj kemikalija koji su identificirani u krastavcima koji potiču apoptozu, odnosno prirodno odumiranje stanica raka, što je izvanredna situacija. Pa druga informacija, da su krastavci jako bitni za hidrataciju i detoksikaciju. S obzirom na to da je krastavac sastavljen od preko 95% vode, njegovo konzumiranje značajno doprinosi hidrataciji tijela. Dobar je saveznik tijekom vrućih dana kod fizičke aktivnosti i bilo koje situacije kada je važno održavati ravnotežu tekućina. Osim toga, krastavac potiče izlučivanje toksina putem mokraće i pomaže radu bubrega, a njegova diuretska svojstva čine ga prirodnim detoksikatorom. I zahvaljujući prisutnosti spojeva poput askorbinske kiseline i kofeinske kiseline, krastavac pomaže smanjenju zadržavanja vode i oticanju u tijelu. I redovitom konzumacijom krastavca možete smanjiti naditost, osjećaj težine i umora. I jako bitna informacija, kada redovito konzumirate krastavce, oni blagotvorno djeluju na vaša crijeva, tanko i debelo crijevo i na funkciju generalno probave i želuca, i budite sigurni kada konzumirate krastavce da će vaša probava biti bolja. Krastavac sadrži topiva i netopiva vlakna koji igraju važnu ulogu u zdravlju crijeva, a vlakna iz krastavca poboljšavaju peristaltiku, sprječavaju zatvor i potiču redovitu stolicu. Također djeluju blago alkalno na organizam, što može pomoći u smanjenju žgaravice i kiselosti želuca. Zanimljivo je da enzimi u krastavcu poput erepsina mogu pomoći u razgradnji proteina i smanjuju opterećenje probavnog sustava. U kombinaciji sa probioticima krastavac postaje idealna namirnica za obavljanje zdrave crijevne flore, što je jako bitno za reći. Generalno, krastavci imaju snažna antioksidativna svojstva. Šta znači antioksidativna svojstva? Znači da djeluju protuupalno u našem organizmu. I mi smo danas svjedoci da su sve bolesti u rapidnom porastu modernog čovjeka, a jedni od najgori su i rak, koji smo rekli da malo prije krastavac ima potencijal sprečavati. Međutim, jako vam je dobar za druge teške kronične bolesti, kao što su bolesti srca i krvnih žila, i čak za sprečavanje nastanka dijabetesa. Možemo reći, antioksidanci iz krastavca djeluju i na kapilare, smanjujući njegovu propusnost i poboljšavajući mikrocirkulaciju. A to je posebno korisno kod osoba sa lošom cirkulacijom, varikoznim venama ili problemama sa kapilarama na licu. Zahvaljujući visokom udjelu vode, silicija, vitamina A i C, krastavac hrani kožu iznutra, pomaže u smanjenju natečenosti podočnjaka i crvenila. A sok krastavaca često se koristi za njegu osjetljive kože, akni i opeklina od sunca. Djeluje umirujuće, hladi i tonizira kožu, pa se s pravom koristi u brojnim prirodnim maskama i losionima. Krastavac također sadrži sterole koji mogu pomoći u obnavljanju zaštitne barijere kože i smanjenju gubitka vlage.
a redovita konzumacija doprinosi blistavijem, svježijem i mlađem izgledu. Ono što će biti jako bitno za reći. Malo prije sam napomenuo, kad jedete krastavce, ono vam prirodno smanjuju rizik od krvnih ugrušaka, prevedeno smanjuju rizik od srčanog udara, moždana udara, duboke venske tromboze i sličnih problema. Jako dobro će djelovati na vaše varikozne vene i snažan je prirodni način, rekli smo, čak smanjivanje visokog krvnog tlaka na potpuno prirodan i siguran način. Ono što možemo reći da krastavci jako dobro djeluju na mozak. Fisetin, biljni pigment prisutan u krastavcima, ima sposobnost očuvanja kognitivnih funkcija. Istraživanja pokazuju da fisetin može pomoći u zaštiti moždanih stanica, poboljšavanju pamćenja i može usporiti pojavu neurodegenerativnih bolesti poput Alzheimerove bolesti. Osim toga, hidratacija koju krastavac pruža izuzetno je važna za moždane funkcije, a dehidracija može smanjiti koncentraciju i izazvati umor. Dok redovito unos svježe hrane bogate vodom poput krastavaca doprinosi budnosti, mentalnoj jasnoći i ravnoteži hormona, zato trebate, moji dragi gledatelji, jesti krastavac i radi bolje funkcije mozga. Rekli smo da krastavac ima snažnu mogućnost hidratacije i još možemo reći da je jako dobar prirodni način smanjivanja recimo viška kilograma ili gubitka kilograma i sl. I krastavci imaju mnoge druge zdravstvene blagodati, ovo su neke od onih najbitnijih. Kako konzumirati krastavce? Krastavci su najzdraviji kad se konzumiraju sirovi. Možete jesti kao međuobrok, dio salate, u smutijima, sokovima ili detoksikacijskim napitcima sa limunom ili mentom. Ako su organski, preporučuje se konzumacija sa korom, jer se u njoj nalazi najveći dio vlakana i hranjivih tvari. Možete ih naribati u juhu, dodati u jogurt sa češnjakom ili koprom, napraviti svježi sok ili čak koristiti vodu od krastavaca kao tonik za lice. Praktični su, brzi i osvježavajući i savršeni su za svako doba godine, a specijalno u ovo ljetno doba kada želimo dobiti nekakve krasne blagodati redovitog konzumiranja krastavaca. Ako imate kakve informacije o samim krastavcima, s njihovim zdravstvenim blagodatima, dolje ispod video zapisa, molim vas, pišite, komentirajte. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja i želite izliječiti vaše bolesti sa zdravim načinom života, prehranom i prirodnim lijekovima, nazovite Mario Lab Centar na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Imate dvije mogućnosti kako ja liječim moje pacijente. Prva mogućnost je da dođete u moju ordinaciju i ću vas ja osobno učiti i educirati i napraviti specijalan program prirodnog liječenja zajedno sa najboljim prirodnim lijekovima na svijetu. Za sve osobe koji nisu u stanju doći u moju ordinaciju, apsolutno ne brinite, jer imate mogućnost mojih telefonskih konzultacija gdje vas ja liječim na potpuno prirodan i siguran način putem mojih programa koji dobijete direktno na vašu e-mail adresu. Ono što je bitno za reći, za pacijente i u ordinaciji i putem konsultacija osigurali smo sve najbolje prirodne lijekove na svijetu koji dođu direktno na vašu kućnu adresu. I onda ćete imati sve informacije kako prehrana i prirodni lijekovi liječe vaše bolesti na potpuno prirodan i siguran način.